dobili smo zamolbu od našeg kolega Vučarevića, koji će sutra neće skupiti na skupu, da vam počita na grad apel, radi se o podizanju spomenika Ivo Josipiću Zrinskog. Zrinskom pa ćete onda vi svatko za sebe sudionici skupa odlučiti što ćete da radite. Apel za podizanje spomenika Ivo Josipiću Zrinskog u Zagrebu, gradonačelniku grada Milanu Bandiću i predsjedniku gradske skupštine Andriji Zivkoviću. Poštovani, mi potpisnici ovoga pisma su donici međunarodnog znanstvenog skupa, odjeci, bitke itd. koji se pod pokroviteljstvom sveučilišta, a onda organizacija ovih tri ustanova održava u Zagrebu od 2. do 4. studenog u godini u kojoj Hrvatski sabor proglasio godinu Nikole Šubića Zrinskog. Vodeći se odlukom odbora za izgradnju spomenika Nikole Šubića Zrinskog u Zagrebu iz godine 1879. a koja zbog potresa godine 1880. nije provedena, imajući na umu povijesne okolnosti koje u jubilejskim obljetnicama godine 1916. i 1966. nisu dopuštale njezinu provedbu, nasuprot kojima je ovaj povijesni tribunal povod, uvažavajući živi zastupnika Hrvatskog sabora u prethodnom sazivu, te povjerenstva za gubernatorsko obilježavanje 450. obljetnice Sigetske bitke na čelu sa akademikom Ivanom Pusićem, predsjednikom HAZU, u kojem su predstavnici više kulturnih i znanstvenih ustanova, državnih tijela, te lokalnih i regionalnih samouprava, znači prvo grada Zagreba, uvažavajući želju predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar Kitarović, izraženi u 20. listopada ove godine na svečanoj sjednici u Bitkaru u HAZU u povodu obilježavanja 450. obljetnice Sigetske bitke, te na posljetku, uvažavajući želju mnogih hrvatskih domoljuba, pozivamo vas, čelne ljude gradskih vlasti Zagreba, Hrvatskog glavnog grada, da što prije do kraja provede započeti postupak u nadležnim gradskim tijelima za podizanje spomenika Nikoli Šubiću Zrinskog na trgu koji nosi njegovo ime i tako da svoju davnu odluku častnih prethodnika koji građana Zagreba i Hrvatskog grada. Ja mislim da to je jedan legitimni, benigni na neki način oblik pritiska tijela kulturne znanstvene javnosti da se doista onda to provede. Možda samo da kažem još jednu rečenicu na dvije. Sad taj postupak koji je trajao godinu i pol, već je bio proveden, ali s lokacijom uz palaču HAZU, na početku trga Josipa Jurija Strossmayera, u jednom putu kroz putem moderne galerije. To je na toj posljednoj sjednici koju sam ja slučajno, već su to zato mogu to izvijestiti. Akademik Bratulić zapravo vrlo argumentirano pobio, pa poništio, na veliki užas, to moram reći, jer ljudi iz gradske skupštine koji su bili nazočni i predložio da se taj spomenik, ali ne kao bista, nego doista kao spomenik, prije svega izradi, na nekakvim natječaju itd. i podigne u onom putu Zrinjevca, koji je najbliži ulazu iz Praške ulice, preko puta ljekarne u kojoj postoji onako Nikolina slika kroz dato. Mislim, to potpuno u redu, samo sad treba opet cijelu proceduru proći, promašili smo ljudima godinu i tu da bi. Dužnost bi bila da se o tome obvijesti, vjerojatno će prosto Vučarević sutra, oni možda još nešto reći, zamoliti da onaj koji hoće, ko to pišu, mi ćemo se dogovoriti da to kolektivno ko pišu, a to ćemo tako sutra. Hvala lijepo i predajem riječ. Da sam bio samo prenositelj ove poruke. Srdačno pozdravljam i zahvaljujem akademiku Kukselu da se obratio našem institutu za povijest umjetnosti da ovaj krasan interdisciplinarni znanstveni skup nadopunimo sa tim likovnim odnosom arhitektonskim aspektom tragova i utjecaja Nikole Šubića Zrinskog u našoj umjetnosti. Naš prvi izlagač je dr. Andrej Medač, znanstveni savjetnik u Institutu za povijest umjetnosti, nema pisanu radnu biografiju, jer kaže sjedimo zajedno s ovim, da će ga valjda znati najaviti. Dakle, kolega Žmedač, njegov glavni predmet interesa su fortifikacije, posebno bastionske utvrde o kojima je objavio dvije knjige. Međutim, ovo njegovo izlaganje očekujemo eto sa posebnim nestrpljenjem, jer zapravo se upustio jednu analizu cirkarstva, gdje također ima i ranije značajne postignuća, recimo analize Tartarije i drugih slikala, pa evo, izvolite.
slika još u dobanju nastanka,
Pa su se radila tri prigovori. Jedan prigovor je bio da je Zrinski i njegova vojska da su prikazani na konjima, a povijesni plakaci nam govore da je taj Juriš bio pješački. To je bio jedan prigovor, a drugi je bio cicao fizionomije Zrinskoga. Naime, prigovoreno je slikaru da nije pogodio ovaj izgled Nikole Zrinskoga i onda je on korigirao tu fizionomiju. Zrinskoga naravno vidimo ovdje. Sitno je, taj je sitan, ali možda možete vidjeti, dakle tu je prikazao tamne brade i sa kalpom na glavi. I možda baš od toga je korisno prikazati jednu drugu kompoziciju, također Kraftovu, koja je nekoliko godina ranija od ove velike koju smo vidjeli, ova je sad mala 30-40 cm, i može se pretpostaviti da je to jedna od priprema razreda te teme za veliku kompoziciju. Ovdje vidimo dakle opet taj Juriš koji se naravno opet zbiva na mostu, ali ikonografski bitno drugče riješiti jer je Nikola već pogođen turskim metkom i on je već malaksao, ali to je zanimljivo. Dakle, imamo tu fizionomiju koja je možda bila ta izvorno viđenje slikarima, možda je tako bio prikazao Zrinskoga i na toj kompoziciji. Naravno, tu vidimo da on ima sjedu ili prosvjedu bradu i ima kacigu na glavi. Dakle, to je možda izvorno njegovo viđenje Nikole Zrinskoga. Dakle, kad nije uzeo ovdje povijesne podatke, a ispred Nikole Zrinskoga nam je približno poznate, postoji slika njegove glave koja se nalazi u Budimpešti. Ova prethodna velika Kraftova kompozicija je nama važna zato što je postoji podatak da je nju kopirao Mihajl Stroje. Stroje bio jedan slikar koji je slovenski, ali kod neko vrijeme proveo u Zagrebu i koji se može shvatiti hrvatskim slikarom i on je inače bio učenik Krafta i on je kopirao veliku Kraftovu kompoziciju i tu kopiju, naravno, puno manjim dimenzijama i tu kopiju imao u svom zagrebičkom ateljeru. To je dakle imao podatak. To je bio prvi ulazak te teme u hrvatsko slikarstvo, evo bar putem kopije. Zatim imamo jednu dosta dugu pauzu i zapravo se na pravi način se sigetska tema u hrvatskom slikarstvu javlja kasno, koje je već do sada bilo uočeno. Tamo javlja se prigodom obljetnice, vidite, 1866. kada je bio naručen portret Nikole Zrinskoga od slikara Mirke, a Mirke je isto tako slikar koji je neko vrijeme proveo u Zagrebu, pa ga smatramo i hrvatskom slikarom. On je nastavio jedan portret Zrinskoga, jedna polufigura koja je nema izravno bez bitkom, dakle rekli smo na miroljubiva kompozicija, dakle Nikola Zrinski na vedovima Sigeta, jer on je nam bio zapovjednik Sigeta i nekoliko godina prije bitke. I zatim, nakon toga, slijedi rastu popularnost pred teme, ali više potrebno nastavnikom Zajčeve opere, 1874. 1876. Nakon toga se pojavljaju nekoliko slika koji su zapravo glavni doprinosi toj temi. Spomenut ću dva slikara, to su Fedor Kikerec i Otto Niveković. I na primjerima tih slika ćemo vidjeti zapravo skroman doseg hrvatskog slikarstva na temu Sigeta. Fedor Kikerec je, smatra se da je većina njegovih radova na tu temu da je zapravo bila izrađena kao priprema za oreografije. Dakle, za tiskne slike, koje su bile prvo popularne u drugoj polovici
19. stoljeća i sad su one dosta, kako bi se grubo izrađene, skicozno, slikane i tako dalje. A ja ću pokazati jednu njegovu kompoziciju na temu Sigrta koja je najdorađenija i koja vjerojatno nije priprema za oleografiju, nego je jedna tako samostalna slika u ulju. Znači, prije toga je jedna digresija o oleografijama. Kad sam bio na Lastovu, onda sam tamo posjetio Knežev dvor, Dubrovački Knežev dvor, sad je to pregrađena zgrada, nekadašnji Knežev dvor. I tako sad ću vam inventar druge polovice 19. stoljeća, između ostaloga nekoliko oleografija. I to nekoliko oleografija sa tegom Zrinskih. Doduše ne Zrinski 16. stoljeća, nego 17. stoljeća, ali ipak neočekivano na Lastovu naići na temu Zrinskih, dakle sad ovaj, jedan događaj koji je na sasvim drugom kraju Hrvatske, odlazak Zrinskog kraj Frankopana je odlazak iz Čakovca i sad tu temu nalazimo na Lastovu. Ali to pokazuje koliko je moć oleografije u smislu jednog neslučajnog širenja nekih motiva i nekih tema. A s druge strane, zašto ne, očito je to, dakle, bila nacionalna tema, pa je u to vrijeme, pa je došlo i do Lastova. Ali, da se vratim na slikara Fikerica, evo, to je ta njegova, možda najbolja slika, na temu Sigrta vidimo zapravo i mnoge slabosti tog slikarstva, ona je u mnogim crna aspektu nespretna i neuvjerljiva. Svaka glavna tema su bili pokreti tih vojnika, vidimo grupu Zrinskoga koja provalja vani, vidimo zaprepaštene turske vojnike koji bježe, ali ujedno ovdje je recimo jedna grupa vojnika koja je prilično neangažirana i djeluju skoro kao neka štafaža. I zanimljiva je recimo ova grupa u pozadini koju ne vidite točno, ali to su neki vojnici koji su čak i nenaoružani i ovdje što je sasvim neuvjerljivo, oni se tu nalaze pod samim bedemom Sigrta, ovaj nenaoružani, ovaj pada su na neke promenade. Isto tako, prostor je nejasno riješen i neuvjerljivo, ovaj poginuli turski vojnik koji obeleži je čudno proporcioniran, nešto nije u redu sa dešavanjem tog prostora i zapravo ne znamo koliko je prostor između Zrinskoga i turskih vojnika na desnoj strani. Naravno, glavna tema su mu bili ti vojnici u pokretu, ali arhitektura mu je bila sporedna tema sigurno, ali ipak kratak komentar. Arhitektura je naslikana vrlo naivno, otprilike kao kad djeca crtaju u dvorce ili slikaju dvorce. Dakle, kule su apsolutno preodiše vitke, kako nisu mogle, nisu bile moguće u doba Sigrtske bitke na 16. stoljeću, a nisu bile čak moguće ni u srednjem vijeku. Otvor, taj glavni ulaz, taj portal je daleko predimenzioniran, dolazi do zone Kruništa, što je sasvim neuvjerljivo, on je profiliran, on ima kapitele, on ima širi luk, što je sve neuvjerljivo i nerealno. I na kraju mi vidimo ovdje taj most, ja sam prebačen preko šanca, ali nema lanaca od tog mosta. Dakle, on je vidio otvore za lanice, ali lanaca nema. Dakle, valjda je zaključio da mu smetali, pa ih je izostavio, dakle je to bilo neuvjerljivo i zapravo nesmetno rješenje. On je očito tu arhitekturu slikao na pamet, a mogao je se poslužiti nekom realnom postojećom arhitekturom u njegovo vrijeme i naprosto preuzeti proporcije i oblike sa realne arhitekture, pa bi
kao što je to radio recimo i Beković, koji je neke svoje povijesne scene smjestio u veliki tabor, u dobro kad je kosa dobro, to su onda prizori koji djeluju uvjeljivi, jer su te mase i ti oblici su puno uvjeljivi prikazani, a Kikric je to propustio. I sada ću preći na drugog slikara, to je Otton Ivejković. To je dao, recimo, glavni doprinos tumačenju te teme, odnosno pričavao za ovu crno-bijelu fotografiju, ali neću početi pričati o teškoćama, o istraživanju ove teme, pa zato ništa više o tome, ali moći ćemo vidjeti glavne vrijednosti te slike i ono po čemu nam je zanimljiva. A zanimljiva je najviše po tome što, dakle, scena je pregovori Zrinskog i Sokolovića u Sigetu. Zanimljivo je to što ta scena, taj događaj nije povijesno potvrđen, nego je on zapravo scena iz Zajčeve opere. Dakle, primjer kako slikari prikazuju ili koriste se scenskim izvedbama, dramom, operom, bilo čem, pa inače je to slučajno, tako je bilo i sa Zajčevom operom. Mi znamo da je postojao kontakt između Turaka i Zrinskoga, Zrinskome je bilo ponuđeno da ako preda Sigit, da će dobiti upravu nad Hrvatskom, kada što je on odbio, ali nema potvrde da bi Sokolović ulazio u Sigit, što je ovdje prikazano. Dakle, ova slika ima svojih slabosti svakako u tim gestama, krutima i prenaglašenima i proporcije likove nisu najsredniji, ali iz druge strane je dosta zanimljivo i spretno rješeno od ulaženja svjetla u tu tamnu prostoriju. I na kraju ću reći nešto više o ovoj vrlo poznatoj slici, dakle, najpoznatoj slici sigetske teme, koja se obično zlogljive provala Zrinskoga i Sigeta. Međutim, to nije prilike za nekako provala i kod vrlo malo brojnih autora ćete naići na adekvata naslova, to bi bilo prilike pred provalu i Sigeta. Dakle, to nije prikazan glavna vrata Sigeta, nego je ovo jedna uska vrata, glavna vrata bi sad kao morala imati kolom širinom. Također ovdje postoji što nemojte vidjeti jedna stepenica, što nije moguće na glavnom ulazu, i također jedan niski ogradni zid, također nije prvina koja ne može postojati na glavnom ulazu. Dakle, ne vidimo nikakav most, niti lance podeznog mosta, dakle to nije glavni ulaz u Siget, nego to je jedna unutarnja zgrada u sigetskoj utvari. Dakle, trenutak, to nije trenutak izgleda, trenutak kad Zrinski donosi odluku što dalje činiti. I da pače, ono također nešto što se slabo vidi na ovoj fotografiji je da lijevo gore se vide nešto kao početak svoda, dakle, mislim da čak nalazimo u nekom nadzađenom prostoru. To je dakle trenutak kad vojska, njegova vojska se upućuje poglede prema njemu, očekujući njegovu odluku i njegovu zapovijed, i on u tom vrlo teškom i desperatnom trenutku donosi tu odluku što treba dalje činiti. Dakle, tu Zrinski nema, kao na prvoj kratkoj slici, nema njegova lice, nije puno pijesa i puno energije, nego je to više lice ili zabrinuto i ozbiljno lice, puno svijesti o toj situaciji u kojoj se nalazi. Lik Zrinskog je apsolutno središte te kompozicije i s obzirom da je na
zapravo jedan komorni prizor, dakle, niti je prikazan velikog relikova, niti je prikazan velik prostor, to je zapravo jedna komorna kompozicija. I on daje svojom figurom, zapravo daje osnovu toj kompoziciji, zapravo imamo vertikalni format, naspram dosadašnjih slika koje su bile horizontalne. I što je logično to prikaza Vinske, da je horizontalna formata, ovdje imamo ovdje vertikalno usmjerenje. Dakle, Zrinski je istaknut ne samo svojim smještajem gotovo u središte kompozicije, nego i s jakom osvjetljenošću. Možemo govoriti i o kiaroški uluda, kao razlic među svjetlo i zatrudne partije, ove okolne rume partije su dosta tamnije i po toj velikoj razlici, dakle i po tom kiaroški uluda, ta kompozicija podsjeća i na neke barokne kompozicije, pa i u toj mizance i u tom odnosu između likova, u toj komunikaciji između vojnika i Zrinskog čak ima i nešto sakralno, može nas podsjetiti na neke sakralne barokne kompozicije. Također da je Zrinski istaknut, može se govoriti o diskretnoj prisutnosti dviju dijagonala koje se jasno križaju u liku Zrinskog. Dakle, to je jedna kompozicija koja je se u mnogome nadovezuje na starije metodnice i ja bih spomenuo još i zanimljivu činjenicu da niti jedan lik ne gleda u nas osim jednog vojnika desnog Zrinskoga, to je ovaj vojnik ili časnik ovdje. Ja bih rekao da se u njemu može prepoznati lik Franje Črnka, koji se tradicionalno smatra autorom tog dnevnika opsade, koji bih imao zapravo glavni povijesni izvor za uznavanje toga opsade. On je jedan od onih koji su preživjeli opsadu, dakle bilo ih nekoliko koji su preživjeli, znaju se poimence koji su bili. Neka novija izraživanja duše smatraju da je autor nije bio Črnko, nema neko drugi, ali to nije važno. Direktović je sigurno operirao sa imenom Črnka i rekao bih da taj lik koji gledate na nama, da je to onaj koji će nam prenijeti onda svoj iskustvo i svoje znanje o toku te opsade, informirati nas o njom. Dakle, da zaključim, ova slika je jedan vrlo solidni rad i Veković, mislim da treba cijeniti i zato što je Veković kasnije imao velike amplitude kvalitativne u svom radu, ima odlična slika, ali ima i slabi slika i ovdje ima jedan sretan trenutak i sretnu ruku. Različitu sliku i pa i zato što je bilo to jedna prvi slika uopće i da ima samo 21 godinu kada je naslikao i s obzirom na to mislim da je mu trebalo dati priznanje jedna slika ima i svoj slabost. Dakle, jedna vrlo solidna slika koja sigurno ne ulazi i nije bitna za nekom razvojnom hodu hrvatskog slikarstva, ali je sigurno jedna od važnijih slika našeg historijskog slikarstva i sigurno najbolja slika na sigetsku temu. Evo, toliko i hvala. Nije niko bavio, a posebno mi je bilo zanimljivo upravo vidjeti ta razmatranja kolege koji je specijalist za komunikacijsko. Da li ima pitanja? Evo je Zoltan, profesor Jatović. Hvala lijepa. Ne bih uvažen kolegi koji je organizirati i želim da se shvati ovo moje javljanje tako.
se odnosi očito na izlazak Zrinskoga i zapovjednikove kuće gdje su on dočekali njegovi branitelji i gdje on njima održao posljednji govor, vidi se da je lagano obučen i tako i slično. Drugo što se tiče ovoga mosta i podizanja između unutrašnjeg dijela tvrđave i središnjeg, kako je zovu, ili vanjskog dijela, postao je kanal širok 15-20 metara, dubok 4-5 metara i mađarski kolege su utvrdili da je to bio nepokretan most. Je li autor bio informiran o tome ili nije, ili on zamislio na svoj način to, evo, uglavnom most je bio nepokretan, ja sam mislio da je bio pokretan, kako su obično bili u tvrđavama ti mostovi, ali rekli su mi kolege iz Mađarske, nije, jer 15-20 metara arheolozi su utvrdili da je bio taj kanal širok. Još možda nešto što je kolega naglasio, a ovi radovi na Jedrinski i njegovu suborci jašku na konjima, to nije autentično, odnosno nije vjerodostojno, ali vjerojatno pod dojmom Ivekovića ili drugih autora, to je ušlo u svijest ne samo običnog svijeta, nego i u svijest ozbiljnih povjesničara. Evo, neću ih imenovati jer su živi uvaženi dvoje povjesničara, znači kolega i kolegica, su u svojim radovima napisali, kolega je napisao da je Zrinski jurno iz Sigeta na konju kao pravi vitez, a nešto slično je i kolegica napisala, tako da je utjecaj, vizualni utjecaj te slike dosta velik. Hvala lijepo. Doktor Mijatović mi sad malo tamo misliti. Na temu mosta i mostova, svakako Kikerec je prikazao most, bez obzira oni kako nisu znali kako je bila situacija u Sigetu. Kikerec je prikazao most, i to podvezni most, ali je izostavio lanci, to je ono što je neobično u toj kompoziciji. I Reković nije uopće namjeravao, nije prikazao most, zato što on ne prikazuje glavni ulaz u Siget, pa mu most nije trebao, a inače, ono što ste rekli za mađarske arheologe, jasno, most je bio dugačak 220 metara, ali njegov, naravno da nije, kad bi se podigao, nije se mogao podići most 220 metara, ali njegova zadnja sekcija sigurno bila podvezna, dakle zadnja 3-4 metra, dakle zadnja pilona je bila pomoćna, dakle to je vrlo sigurno i to je otprilike 99%. Sigurnosti, a ostali dio koji vodi preko šanse bio fiksni. Evo, samo to vidim. Da se možemo složiti. Možda još to je ako nema, evo, onda bih najavila doktora Milana Pevca, višegodišnjeg ravnatelja Instituta za povijest umjetnosti, istraživača umjetnosti ranog novog vijeka, posebno grafika, autora brojnih znanstvenih radova i knjiga, među njima i sinteza naše renesansne umjetnosti u Hrvatskoj. Samo da ja ostavim. Hvala.
60. godina se doba kad tiskani mediji na remonskom prostoru stječu svoju punu zrelost i stotinu godina nakon utvrda pronalaska na ovaj ili onaj način ima se u sve pore društvenog života tadašnjih Evropija. Zahvaljujući grafici i knjigotisku, sigetski junak Nikola Zrinski postao je u onome što bismo danas nazvali realnim vremenom, znamenita osoba koja se govori, piše i pjeva u čitavoj kršćanskoj Europi. Postao je dakle znameniti slavan u tadašnjim globalnim razmjerima. Kratki i dramatični izvještaj o opsadi Sigeta, takozvane Neue Zeitungen, potom ilustrirani veci, od kojih su neki nosili njegovu sliku, poput ovog znamenitog kojeg je izdao Matthias Zünd u Nürnbergu, neposredno nakon same opsade, a osim njih i tiskane brošure koje su izvještavale o njegovu herojstvu, objavljene za vrijeme opsade ili neposredno nakon pada Sigeta, sve te tiskovine osigurali su mu gotovo trenutnu popularnost i slavu među širokim slojevima suvremenika. No, za tu vrstu popularnih medijskih formata tipična je efemernost i prolaznost. Koliko god su brzo i bez vremenskog odmaka izvještavali o nekom važnom događaju i znamenitoj osobi, toliko su brzo i nestajali, ustupajući mjesto novim i novim proizvodima medijske industrije, koji su pratili turbulentna zbivanja na pozornici tadašnje evropske povijesti. Drugačije s knjigama namijenjenim odabranijim čitateljima, u pravilu bizaritnijih društvenih slojeva, knjigama koje živote znamenitih ljudi i njihova djela predstavljaju kao egzemplar virtutis za sva vremena. Njihova je temeljna zadaća čuvanje memorije na djela velikih ljudi kao vrela divljenja i nadahnuća, ne samo za suvremenike, već i za buduće naraštaje. Upravo sredinom 16. stoljeća knjige s portretima i životopisima znamenitih ljudi postali su specifičan tip intelektualne literature kojom se na tragu antičke tradicije njeguju zasade humanističkog individualizma i zagovaraju njegove krepusti. Upravo o takvim knjigama bit će ovdje riječ, jer i u njima je zasluženo mjesto našao sigurski junak Nikola Zrinski. One su pridonjele njegovoj herojskoj mitopoetici i svojoj svojoj apoteozi post-morte. Možda nam to danas zvuči neočekivano, ali prvi put Nikola Zrinski ulazi u tip publikacije Illustrium Vitae et Imagines kao heroj njemačke nacije. Naime, švicarski protestantski pisac i historiograf Heinrich Pantelemon uvrstio ga je u prvo njemačko izdanje svoga velikoga biografskog leksikona posvećenog junacima njemačke nacije, poznatog i citiranog kao Deutscher Nation Heldenbuch. Prvo izdanje te vojne knjige, prve takve vrste u Europi, objavljeno je u tri dijela na latinskom 1565. godine u Bazelu. Slijedilo je potom prvo njemačko izdanje 1567-70. a zatim i drugo njemačko izdanje 1578. Napominjem da jedan primjer tog drugog njemačkog izdanja posjeduje Metropolitanska knjižnica u Zagrebu. Evo nakladu na naslovnici, taj respektabilan biografski kompendij na preko 1000 stranica prikazuje životopise svih znamenitih ljudi njemačke nacije po običnoj politici, te po vjeri i učenosti. I posveti Markardu, biskupu Špajera i Markgrofu Karlu Badenskom, pisac obrazlaže svoju primarnu intenciju. Naime, on želi dati primjere, egzempla, koji će poticati na dobro i odvraćati od lošega djelovanja. Pritom spominje svoje prečasnike iz antike, Plutarha i Plinija, zatim Paola Jovija i suvremenog doba. A ovo je prvi put, piše autor, da netko pokušava učiniti nešto slično za znamenite ljude njemačke nacije. Stoga je objavljivanje njegove biografske zbirke vođeno i patriotskom željom za proslavu njemačku naciju, koja u dijelima svojih znamenitih muževa nudi bezbrojne primjere i uzore za trajno nasljedovanje,
kako suvremenicima, tako i budućim naraštajima. U njegovoj knjizi životopisi znamenitih ljudi nisu raspoređeni abecednim redom kako je danas uobičajeno, već kronološki. Tako prvi dio obuhvaća razdoblje od starih Germana do Karla Velikog, to je do 800. godine, drugi dio obuhvaća razdoblje od Karla Velikog do cara Maksimilijana I, to je do 1500. a treći pokriva vrijeme od vladavine Maksimilijana I do najnovijeg doba. Po tome Pantaleonovo djelo mješavina kronike i biografskog priručnika s fascinantnom količinom sabranih i ujednačeno priređenih informacija različitog stupnja pouzdanosti. U izboru građe, to je životopisa znamenitih ljudi za svoj njemački Meksikon, Pantaleon je primijenio vrlo valove kriterije. Tolići nacion nije za njega prirodno zatvorena jezična zajednica Germana, odnosno Njemaca, koja je privremeno bila prekinuta dolaskom i vladavinom Rimljana, već prije svega to je politički teritorij koji je bilo kada i na bilo koji način pokrivala njemačka vlast, a to je onda i područje na kojem žive su europski, odnosno južni Slaveni. Utoliko je njegov izbor znamenitih ljudi vrlo štolik, pa su u knjizi primjerice češki reformator Jan Hus, Jeronim iz Praga, odnosno slavenski apostoli Sveti Ćirilj i Metodije. Kao protestant, Pantaleon je uključivao osobito one koji su na bilo koji način djelovali u smislu obnove vjere na evangeličkim zasadima. Slavenski apostol je primjerice osobito je štovao zbog uvođenja narodnog jezika u crkvenu uporabu, a to su naravno zagovarali osobito protestanti s literalnim načelom. Značajan broj suvremenih junaka dolazi iz toga iz protestantskih krugova. Među njima za nas je osobito zanimljiv prorok Matija Vlačić i Lirik. Pantaleon je uvrstio još jednu osobu povezanu s povješću hrvatskih krajeva, to je naime barun Ivan ili Hans Umbinat, koji je bio zaštitnik i mecena hrvatske protestantske tiskare u Uralu. Među znamenite junake njemačke nacije uvršten je čak i sam Isus Krist, koji prema autorovim riječima pripada svim nacijama i svim ljudima, koji je bio vješt svim jezicima i u svim riječima. Prema tome, mogao je tako tako pripadati i njemačkoj naciji. Posebna su vrijednost Pantaleonova djela mali drvorezni portreti upisanih junaka, po kojima njegova knjiga može biti uvrštena u kategoriju imagine ilustri. Međutim, prevarili bismo se ako bismo očekivali da autor raspolaže uvijek autentičnim portretima povijesnih osoba, pa čak i suvremenika. Za mnoge, poput još spomenutih Ćirila i Metodija ili Isusa, autentični portreti nisu ni postojali. Međutim, kad je riječ o portretima suvremenika koji su se u to doba mogli pribaviti, u Pantaleonovoj knjizi vlada velika proizvoljnost i nedovoljna egzaktnost. Mnogi su portreti jednostavno izmišljeni, a mnogi se, bilo autentični ili izmišljeni, ponavljaju više puta uz životopise različitih junaka. Nikola Zrinski uvršten je u treći dio prvog njemačkog izdanja. On je objavljen u Bazelu 1570. Dakle, s nevelikim vremenskim odmakom od njegove junačke smrti. Usput rečeno, za to izdanje Pantaleon je cara Maksimilijana II. Dobio laskavu titulu poeta laureatus. Pantaleonovim izborom Zrinski je prvi put, tako reći, službeno uvršten među najznamenitije ljude svih vremena, među kojima je, kao što sam rekao, sam Isus Krist. Sam životopis svjetskog junaka, vrlo je sažet, temeljen je pretežito na nekom suverenom izvješću o svjetskoj bitci. U njemu se navodi da je Zrinski rođen u tvrđavi Zrin u Štajerskoj, dok se Siget opisuje kao tvrđava u Bumerskoj. Hrvatska se uopće ne spominje. U opisu opsade i obrane Sigeta navodi se da je sam sultan Sulejman, koji je od žalosti i jada umro u Pečuhu, poželio da u svojoj vojci ima barem 10 takvih zapovjednika. To su ti elementi, legende i mita koje se provlače kroz različite izvještaje o njemu. Sam portret Zrinskoga,
malo povećamo, pridodan je životopisu, ali ne odgovara nijednom poznatom prikazu sibirskog junaka iz tog vremena. Riječ je zapravo o tipskom selu, viteza, bujne brade s oklopom, s rastošnom kacigom na glavi i uzdovanom u ruci. On je knjizi potrebljen više puta uz životopise i drugih junaka. Budući da je izmišljen, on donosi objektivne informacije o izgledu Zrinskoga, no svojim vizualnim kodom on ipak pokriva konotacije viteštva i ratničke vještine koje su čitaocu sugerirale da se radi o snažnom i hrabrom vojskovođi. Za razliku od nacionalne heroizacije u Pantaleonovoj knjizi, Nikola Zrinski dobio je univerzalniju herojsku stilizaciju u velikoj zbirci portreta i životopisa znamenitih ljudi staroga i novoga doba, učenog francuskog povjesničara i prvog kraljevog kozmografa André Tevea. Knjiga je objavljena u Parizu 1584. u dva toma velikog formata. Opremljena je bakoreznim portretima kojih je autor pariški grafičar Thomas Drbeu. Oba toma imaju istu bakoreznu alegorijsku naslovnicu sa slavnikom na kojem je u meti motiv memorije. La mémoire des âges, piše iznad izme glave. Prikazana je zapravo fama sa svojim pomoćnicima, erotima i atributima časti, učenosti, vojništva i ostalih. U predgovoru čitaocima TV obrazlaže humanističku teoriju žanra Illustrium Vitae et Imagines u kojoj je vidi svoje djelo. Za njega su obje vrste informacija, tekst i slika jednako važne, a time što pozivajući se na Horacija sliku smatra moćnijom djelovanjem od teksta. TV čitatelju potanko objašnjava elitni karakter portreta i njihovu antičku tradiciju. Prema njegovu tumačenju stari Rimljani svoje zaslužnike nagrađivali na razne načine, ne samo materijalno, već i častima, titulama i sl. A posebna je čast bila izrada portreta, podizanje biste ili kipa nekoj zaslužnoj osobi. Citiram, to pravo na slike rezervirano je samo za ljude plemenita roda, s obzirom da je slika, a tu se misli na portret, naravno na efigies, bila znak i obilježje plemstva. U tom sklopu primjerice galerija slika i kipova na pročinu nečije palače svjedoči o plemenitaškoj veličini drugih predaka. Nadalje, tebe objašnjava zašto je slika tako važna za memoriju. I kaže, slika nije drugo, već sličnost ili odraz onoga čiji je portret. Ona, kako se čini, kao da oživljava onoga koji se makar je odavno umro ili je odsutan predstavlja našim očima. Zato se TV na svaki način trudio da pribavi koliko je god moguće autentičnije portrete opisanih osoba u svojoj knjizi. Tomu da kako nije uvijek uspjevao, posebice kad je riječ o znamenitim ljudima iz prošlih vremena koji su uglavnom opisani u prvom svjetsku. Dok je taj prvi svezak pretežito posvećen učenim ljudima antičke starine, u drugom, dvostruko opsežnijem, preko 1200 stranica, opisane su i prikazane znamenite osobe iz političke povijesti. U tom su svjetsku primjerice Karlo Veliki, Matija Korvin, Fernando Cortez, pa čak i jedna žena, Ivana Orleanska. Nikola Zrinski dobio je razmjerno mnogo prostora u TV-ovoj zbirci životopisa i portreta, no o njemu samome nema mnogo biografskih podataka, već je u opširnom tekstu prije svega opisana opsada Sivjeta s političkom situacijom u kojoj se našla tvrđava usred turskog vojnog pohoda prema Beču. Međutim, dok se kod Pantaleona teško može utvrditi konkretni izvor podataka u opisu sivjetske opsade, kod TV-a on je posve nedvojben. To je kronika njemu suvremenog njemačkog pisca, učenog kartuzijanskog redovnika Lorenza Zaura ili latinski Laurentius Surius,
u kojoj su obuhvaćeni događaji od 1500. do suvremenog doba. Prvo latinsko izdanje te tekuće kronike bilo je 1566. a prvo njemačko 1568. Opis sijetske opsade pojavio se u drugom latinskom izdanju 1567. Dakle, već godinu dana nakon događaja. Tu je Sulius Zrinskoga nazvao, kao što je i u naslovu grada, Immortali laude dignus Nicolaus illustris ovis Cerinensis. Dok je u prvim izdanjima Suliusov opis opsade Sireta vrlo kratak, pisac upozorava čitatelja da još ne postoji iscrpna kronika tog događaja, u kasnijim izdanjima on je svoj opis proširio, služeći se knjigom Samuela Budine, Historia Sirti iz 1568. To je ta znamenita knjiga kojim, čijim se izvornim autorom smatra već spomenuti Ferenc Črnko i Franjo Črnko. Ferner je, kako se čini, poznavao, međutim, samo prvo izdanje Suriusove kronike iz 1567. Iz njega je pojedine dijelove gotovo doslovno prepisao. Međutim, Ferner je u daljem tekstu ispravljao Suriusa, koji primjerice navodi da je glava Nikolina bila odnesena sultanu Sulejmanu. To, naravno, piše Ferner, nije bilo moguće jer je sultan već 7 dana bio mrtav. Osim toga, Ferner, ispravljajući Suriusa, navodi kako Sulejman uopće nije bio tako krvoločan i opak prema kršćanima kako ga Surius predstavlja. Baš nasuprot, bio je blag i dobar čudan, koliko je to moguće zamisliti. Dapače, priznavao je kršćansku vjeru i njezine tajne. Ako je počinio koju svirkost i nevinski zločin prema kršćanima, bilo je to više zbog Turcima urođene pohlepe i političke ambicije, nego zbog mržnje prema kršćanskoj vjeri. Tako Tebe, slabeći Zrinskoga, istodobno gotovo da opravdava i sultana Sulejmana. Očigledno, Tebe nije pratio kasnija izdanja Suriusovog dijela sa žuriranom tekućom kronikom događaja. Da ih je pratio, vidio bi da je Surius već u izdanju iz 1584. služit će se opisom Samuela Budine, ispravio pogrešnu informaciju prema kojoj je Nikolina glava bila donesena pred Sulejmana, kao i neke druge neznanosti. Premda mu je kronika kaštuzijanca i gorljivog protureformatora Suriusa, koja ga ironično kritizira, bila važan izvor podataka o Zrinskom i Sijetu, Ferner je u tekstu ugradio informacije koje je prikupio iz drugih izvora. Tako navodi da mu je učeni mađarski humanist Johannes Mupus, vjerojatno u nekom pismu, dao podatke prema kojima grof nije oduvijek bio gospodar Zrina, da njegovi preci potječu iz Hrvatske i da mu je to gospodstvo dano carskom milošću kao nagrada za njegove službe. Koliko se Tebe trudio oko pribavljanja autentičnih informacija o Zrinskom, svjedoči sljedeći navod iz njegova teksta u kojem stoji. Ovdje vam predstavljam portret toga grofa, koji mi je dao jedan njegov nečak koji me posjetio u mojoj kući 1572. Nakon toga sam od gospodina Žana Žaka von Stala, tajnika francuskog ambasadora u Solothurnu, dobio i njegov epitaf, koji ovdje donosim preveden na naš jezik, kako bih nama, Francuzima, priopćio što njegovi su narodnici mogu, ako žele, pročitati na spomeniku postavljenom za vječnu uspomenu u Čakovcu. Taj celoviti natpis s epitafa Zrinskog prvi je put također objavljen u knjizi Samuela Budine, Historia Sireti. Međutim, Tebe tu knjigu nigdje ne spominje, premda je tekst epitafa uistinu vjerno prenio francuskim čitaocima. Sada o portretu. Portret Zrinskoga u Tebeovoj knjizi izrađen je, dakle, prema nekom predlošku što ga je pisac dobio od nečaka Nikole Zrinskog. Kako je točno izgledao taj predlošak, ne znamo jednako kao što ne znamo ni koji je to bio nečak kojeg Tebe spominje. U svakom slučaju, Tebeov portret blisko je povezan s Nikolinim prvim poznatim portretom sedmog njemačkog ilustriranog letka, objavljenog neposredno nakon opsade Sireta 1566, koji vidite na desnoj strani.
Anatomija lika na letku nije na uspjelija, primjerice, nesmjerno prikazana desna ruka s pištoljem, što će Tadeov bakrorezac korigirati. Osim toga, Tadeov bakrorezac preuzeo iz drvoreza portreta poprsje i glavu junaka, ali je šijatnu kacigu stavio ispred njega na lijevu stranu. Na kacigu Zrinski ostaje na svoju desnu ruku, dok lijevom drži bačak mača, slično kao i u drvorezom portretu iz 1566. Pištolj je na portretu u Tadeovoj knjizi izostavljen. Sada, da li je nećak Zrinskoga koji je posjetio Tadeja donio sa sobom upravo ovaj drvorezan letak ili je imao neki drugi grafički portret ili možda crtež prema kojem je pariški bakrorezac izražio portret za Tadejovu knjigu, to ne možemo znati. Jedna pojedinost, međutim, ukazuje na to da je možda postojao neki drugi predložak blizak portretu sletka, a to su dvoglavi carski orlovi na zapovjednikovoj ešarpi, koji se ne pojavljuju na drugim suvremenim prikazima Zrinskoga, ali se pojavljuju ovdje na portretu u Tadejevoj knjizi. Čini se da je Tadej taj motiv iskoristio kao vizualnu potporu veličanje junakove vjernosti cara. Naime, kad piše o njegovom uzornom osjećaju časti i odanosti vladara u kršćanskoj vjeri, prenosi sultanovu ponudu Zrinskome, u kojem ovaj obećava iskazati milost i nagraditi ga ako prijeđe na njegovu stranu. Ističući kao i mnogi drugi pisci važnost tog toposa odanosti vladaru, treba zaključuje. Taj je manjan zapovjednik više volio da ga ubiju na vjernici, da umre kao pravi, hrabri kršćanin, nego da pogazivši svoju odanost i vjernost, na kojoj se zapija od sada Maksimilijanu, opusti strahu od opasnosti i tunaka. U svojoj elogiji Zrinskom Tadej ističe tri glavna područja vladavina koje čovjek mora imati i njegovati da bi mu život postao herojskim i kreposnim. Naime, prirodu, umijeće i vježbu. Na sva se tri područja isticao Zrinski. Bio je dobar tjelesne rađe, što je važno za vojnika i zapovjednika, od malih nogu odgajanja s mnogo profiljenosti, što je važno za uspjehe velikog čovjeka u budućnosti. A ono što mu nije dala priroda, stekao je učenjem i vježbom. Tu je dakle humanistički pisac iskoristio priliku da svoje čitatelje podsjeti na temeljne vrline kojima je Zrinski uzor i poticaj za ponašanje. Knjige sa životopisima i portretima znamenitih ljudi Pantaleona i Tadeja predstavljaju Nikolu Zrinskog ponešto drugačijoj publici od one kojima su bili namijenjeni ilustrirani leci, brošure i opisi sigetske bitke u suvremenim kronikama. On je ovdje uključen u elitni žanr kasno-humanističke historiografije druge polovine 16. stoljeća, bez obzira na to ima li izbor znamenitih ljudi nacionalan ili univerzalni predstavnik. Njegov junački čin te integriran je u dugi slijed herojske tradicije Zapada kao egzemplum dostojanog ponašanja i nasljedovanja. Uvrštenjem u taj medijski format, sigetski je junak već od svojih suvremenika doživio ultimativnu herojsku kanonizaciju i uzdignuće na povijesni olimp i rorum fama et virtute illustrium. Time je na pozivu utvrđena nadvremenska jezgra njegova junačkog mita. Njoj su poslije, a posebice u ideološkom okruženju hrvatskih i ugarskih nacionalnih preporoda 19. stoljeća, dodavani novi elementi, dok su neki stari, prema potrebama i okolnostima, potisnuti ili ispušteni. Zahvaljujem. Thank you.
sam radila dijelom zajedno sa kolegom Rankom Vučetićem, zaduženim za istraživanje razvoja grabova u našem, također zaposlenom u našem institutu za povijest umjetnosti, koji je međutim na jednom drugom zadatku u Osijeku. Tako da ćete onda vjerojatno više o razvoju gradova čitati u zborniku, a ja sam se nekako koja se bavim baroknom arhitekturom, dakle istraživanje ishodišta pojedinih ključnih tipova naše barokne arhitekture dovelo me je do Nikole Šubića Zrinskog kao naručitelja arhitekture i davno prije nego što je ovaj kongres bio planiran. Tako da sam, da ću se u ovome radu koncentrirati na nekoliko tih ključnih građevina koje daje podići Nikola Zrinski-Sigetski, a koje su ostavile dubokog traga kako u kasnim graditeljskim pothvatima izuzetne obitelji, tako i u drugoj arhitekturi u kontinentalnoj Hrvatskoj. Dakle, u povijesti Hrvatske i Srednje Europe obitelj Zrinski zauzima posebno mjesto. Obrana Sigeta i junačka pobjeda Nikole Zrinskog ostavila je značajan trag u umjetničkom stvaralaštvu. Za njegova života zbivaju se društvene promjene koje će uvjetovati i promjene u arhitektonskom oblikovanju sljedeći europske obrasce. Turskim osvajanjem prostor kontinentalne Hrvatske podijeljen je na područje koje su osvojili Turci, pograničnu zonu i sjeverozapadni dio, to je Bansku Hrvatsku, nad kojem je bila nadležna Habsburška monarhija. Nove okolnosti uvjetovali su i različiti razvoj građevinskih oblika na hrvatskom teritoriju. Na područjima koje osvajaju Osmanlije dolazi do islamizacije i širenja orijentalne osmanske arhitekture klasičnog razvoja. Pogranična zona pretvara se u područje kojim dominira vojna izgradnja, dok se na sjeverozapadnu Hrvatsku uz dugo trajanje gotike prodire renesansa i u području na kojima ranije nije bilo prisutno. U širenju renesansne ključno mjesto preuzima vojno graditeljstvo uz vodeću ulogu talijanskih arhitekata u kraljevskoj službi, a zahvaljujući kojima se renesansa širi i na profanu arhitekturu. Uz renesansa oblikovanja plemićih rezidencija, renesansa se pojavljuje i u gradovima koji dobivaju novo ekonomsko i društveno značenje, stoga će upravo gradovi postati nositelji stilskih i građevinskih promjena. Istovremeno se u sakralnoj arhitekturi osjeća dugo trajanje gotike i sporije prihvaćenje renesanse, no postupno će se pojaviti i novi oblici centralnih građevina i renesansnog preoblikovanja gotičkih crkava. Namjera je ovim izlaganjem prikazati znači osnovne razvojne smjerove, ishodište i širenja utjecaja u arhitektoni kontinentalne Hrvatske s obzirom na profanu, vojnu i sakralnu arhitekturu. Inovativni oblici fortifikacijskoj, rezidencijalnoj i sakralnoj arhitekturi vezani su upravo uz Nikolu Šubića Zrinskog Sigetskog, koji iako okupiran ratovanjem i obranom zemlje, svojim arhitektonskim investicijama utemeljuje na našem području prototipska rješenja renesansnog utvrđenog dvorca, kurije i crkve, koja će postati temelj razvoja hrvatske arhitekture tijekom 16. ali i tijekom kasnijeg 17. dakle i baroknog razdoblja, ne samo renesansa. Ujedno činjenica da su Zrinski svojim posjedima od Hrvatskog primorja do mađarskih ravnica ujedinili dotada nekoherentno hrvatsko područje, s jedne strane kulturološki urodljeno znači, u mediteransku kulturu, a s druge izloženo srednjeeuropskim utjecajima, daje ovim realizacijama dodatno značenje. Počnemo stoga sa najreprezentativnijom Nikolinom gradnjom, njegovom rezidencijom u Čakovcu, gdje nalazimo za ovo područje novi model i utvrde i dvorca. Evo, ovo je znači dvorac Zrinski koji daje podići Nikola Zrinski Šubić u Čakovcu, a koji je naravno tijekom vremena pretrpio dakle, transformacije i u doba ranog baroka i nakon pogibije Petra Zrinskog kada dolazi u vlasništvo obitelji Altan.
Znači, Zrinski dolaze u posjet Međimurskog plastelinska i Čakovečkog srednjevjekovnog grada, darovnicu kralja Ferdinanda 1546. godine, a strateška izloženost Čakovca u prodorima Osmanlija prema Šarskoj i Koruškoj potakla je Nikolu Šubića da osim obnove zatečenog dvorca obitelji Ernuš iz 15. na 16. stoljeća, u kojem su bili inkorporirani kula i palas iz još starijih razdoblja od tih starijih vlasnika Čakovca, dakle da podigne i okolnu da tu rezidenciju dodatno zaštiti i modernim bastionima. Ovdje vidite znači bastionske utvrde. Što se tiče bastiona, riječ je o novom tipu petrokutnih kula, primjerenih ratovanju teškim vatrenim oružjem, koje visinom ne prelaze visinu bedema, odnosno kurtina, okruženih okopima. I uz oblikovanje, znači uz te obrotovne karakteristike bastiona, a to su masivna kraja, skošeno vanjsko lice, što se ovdje isto lijepo vidi, takozvana eskarpa, zaključena podolskim vijencima nad kojima se diže razmjerno niska zona prsobrana. Znači, uz ta oblikovna obilježnja, funkcionalna smisao ovih inovacija jest načelo potpunog flankiranja, to je nadzor nad svakim dijelom prostora pred obrambenim pojasom. Navedeni novi tip bastiona javlja se u 15. stoljeću u Italiji, da bi njegovo širenje Europom započelo u 16. stoljeću, a zahvaljujući svom, znači ponajprije, dakle zahvaljujući talijanskim gradovima se širi, shodno pograničnoj važnosti Hrvatske, prvi val podizanja bastionskih utvrda oko postojećih strateški važnih gradova obavljen je već u 16. stoljeću. Što više, najranija bastionska utvrda u Varaždinu iz 1544. godine istodobna je i djelo je istog talijanskog arhitekta Domenica dell'Avia koji izvodi bastione oko Beča, Graca i Klagenfurta. Izbor sljedećih utvrda Koprivnice, Križevaca, Ivanića i Petrinje jasno govori o državnoj strategiji zaštite same jezgre Habsburške monarhije. U tom kontekstu bastione će sredinom 16. stoljeća dobiti i kraljevska utvrda u Sigetu, a duboki prodor Turaka prema zapadu između Siska i Bihaća rezultirao je osnivanjem Karlovca 1579. godine, znači idealnog renesanskog grada utvrde u obliku zvijezde, opet sa tom razrađenom bastionskom utvrdom. Dakle, imamo priliku vidjeti da je uglavnom riječ o državnim pothvatima, o tim velikim suvremenim utvrdama, namijenjenim, dakle, naravno, prodoru Osmanlija, koje financiraju Habsburgovci. U takvim okolnostima jedina privatna osoba koja je mogla naučiti bastione upravo je Nikola Zrinski-Sigetski, a osobnost utvrde oko njegovog dvorca u Čakovcu, tada smještenog na otoku, koji su činili 4 bastiona i 4 polukružne kule, ovdje vidite znači naziv toga, osobnost toga je činjenica da je za razliku od navedenih državnih bastiona koji su bili izvedeni od zemlje, da su ovdje bastionske utvrde, znači građene i obložene kamenom i oprekom. Zrinski je toliko bio ponosan na taj svoj građevinski zaklad građenja, znači tih bastiona i te utvrde, da je to obilježio natpisom i da je u svaki bastion zapravo dao uklesati 1562. godinu kada su poginuli. Evo ovdje je jedan prikaz, znači prije promjene toga dvorca Zrinskih, prije promjene nakon promjene vlasnika u 18. stoljeću, jedan prikaz leden tu iz 1639. godine i vidimo te bastione, polukružne renesansne kule i sam dvorac koji je bio obilježen i ovim tornjem gdje se čitaju i neki utjecaj tadašnje još kako bi rekla, u stilu gotike tih sjeverničkih i njemačkih utjecaja. Najbolje značajno je i oblikovanje njegove rezidencije unutar obrambenog prstena koji Nikola Šubić-Zrinski započinje sredinom 16. stoljeća, a završava stoljeće kasnije začetnik Zrinsko-Frankopanske urote ban Nikola Zrinski, pozvaši na taj zadatak jedan od vodećih srednjeevropskih arhitekata toga doba,
Filiberta Lukeza, obnovitelja Bečkog pokolja. Takve okolnosti rezultirale su višestruko značajnim graditeljskim zahvatima koji i po imperijalnim dimenzijama zdanja i po njegove arhitektonskoj kvaliteti ostaju bez premca u tadašnjoj Hrvatskoj. Dominantna obilježja nastala u 17. stoljeću čitljiva su i poslije radikalne obnove koju nakon pogibije Zrinskih provode u 18. stoljeću grofovi Altan, dok u nekadašnjem unutrašnjem sjaju i bogatstvu najznačajnijih vlasnika Čakovičkog dvora svjedoče danas samo pisani izvori. Evo ovdje vidimo jedan tlocrt koji je učinjen prije nekih novih devastacija toga kompleksa, gdje zapravo čitamo tu pravilnu četvrokrilnu koncepciju sa nizovima prostorije uz vanjska pročelja i sa ovim, dakle to je iz prve faze još u uskim, vidite ove uske hodnike, to su ti prvotni karakteristični alkanorastoveni trijemovi iz dvorišta. U pročelnom dijelu čitaju se u tim nepravilnostima zapravo zatečene ranije građevine koje su Zrinski, koje Nikola Šubić Zrinski inkorporirao u svoj dvorac. Dakle, uz zadržavanje uobičajenog prastora s nizovima prostorija uz vanjska pročelja i uskim trijemovima na unutrašnjoj strani, te ulaza ispod ekscentrično smješanog tornja, Zrinski u nekoliko faza povećavaju dvorac, proširivši sklop za širinu južnog krila, te visinski izjednačivši sve traktove na postojeće četveroetažno stanje s prizemljem među katom i dva visoka kata. U takvoj koncepciji biva dograđen i stari tornj, inspiriran možda i južno-njemačkim građevinama, kako se to nazire iz ovog ranije prikaza koje ste vidjeli. U dominantnoj pak obnovi koju možemo atribuirati Lukezovu, bočna su krila proširena na unutrašnjoj strani do gradnje novih trijemova, te uz uređenje unutrašnjosti i oblikovanje čak triju stubišta koji su bili zabilježeni na ranijim grafičkim prikazima. Ono dobni zapisi govore o postajanju spremišta i kuhinja u prizemlju, o ružarnici u međukatu, te znamenitoj knjižnici, riznici, dvoranama i stanovima na kašovima, a o visokom nivou kulture stanovanja svjedoči i podatak o funkcioniranju nekoliko hipohausta. Što se pak ovukovnih dosega tiče, nije isključeno da je Lukeze navik svojim oglednim rezidencijama u Austriji i u Beču i vanjska pročelja Nikolinog dvorca raščlanio velikim redovima pilastara. Evo, to je znači to pročelje u svom obliku nastalom u 18. stoljeću koje se temelji na tom dominantnim obilježjima iz 16. i 17. stoljeća. Prema tome, u čakovečkim novim dvorima, kako se nazivaju u izvorima, uveden je na naše područje renesansni četvrokrilni tlocrt par excellence, koji će potom u nekoliko daljih zahvata biti obogaćen i baroknim pečatom. Naime, preta četvrokrilni tlocrt, znači sa četiri jednako vrijedna krila, te nizovima prostorija uz vanjska pročelja i arkanorastvorenim trijemovima uz unutrašnja, ima svoju tradiciju na srednjeeuropskom području i u kasno-srednjovjekovnoj feudalnoj arhitekturi. Glavni prototip tog rješenja je talijanska renesansna palača, odnosno kaštel. Ovo su sad još detalji Čakovca. Reinterpretaciju četvrokrilne feudalne rezidencije tijekom 16. i 17. stoljeća na srednjeeuropskom području ostvaruju mahom pridošli sjeverno-talijanski graditelji ili pak u Italiji školovani srednjeeuropski arhitekti. Osim tlocrta o asimiliranim talijanskim pravilima proporcija svjedoči harmonična artikulacija fasada, napose arkano rasvorenih unutrašnjih dvorišta te u našem vlastičnog elementa oblikovanja portala. Ovo je jedan primjer renesanse iz Graca i to je znači u odnosu na ranije nepravilne dvorce i na gotičke elemente, znači jednako kao je Čakovec inovativno rješenje za to razvoj. Da bismo međutim do kraja shvatili povijesno i arhitektonsko značenje rezidencije Nikole Šubića Zrinskog u Čakovcu, valja je se gledati kao cjelinu, dvorac i utvrdu zajedno. Naime, rezidencija dvorac ili vila sa ugaonim bastionima ima i klasične konotacije, te takva rješenja nalazimo kao ogledna i u traktatima i studijama vodećih arhitekata Cinquecenta, poput
Palladia Peruzia i kasnije Vignole sa svojom poznatom palačom Farnese u Grlovizde, dakle sa Petera Kuznevile sa Bastionima. Nije slučajno, međutim, da je jedna od prvih realizacija te vrste je kao u Čakovcu, a za razliku od ovih ranije spomenutih italijanskih primjera, bastioni nisu trebali imati simbolički, nego stvarni značaj, da je jedan od najranijih primjera bila koju znameniti Vičenčevska moci projektira za poljskog grofa Zbarasa ili Zbaraskog, danas u Ukrajini. Evo, ovdje vidite projekt te četverokutne, recimo, renesansne vile sa unutrašnjim dvorištem i sa ugaovim bastionima, dakle, dijelo koje je onda služilo, budući da je Skamoci također pisao traktate i kao uzor diljem Europe, pa čak i na udaljenoj Siciliji, a ovo su današnji ostaci tog dvorca. Međutim, čakovečki, znači primjer četverokrilnog renesansnog dvorca sa bastionima, stari je gotovo pola stoljeća od ovoga razdanja. I do koga se te ideje, znači možemo iščitati i u jednoj osigurnoj gradnji drugog junaka obrane ovih krajeva od Osmanlija, princa i vojskovođa Eugena Savojskog, koji početkom 18. stoljeća gradi bastionima utođe dvorac u Bilju u Bajani. O inovativnosti dvorca Nikole Šubića Zrinskog govori usporedba sa istodobnim utvrđenim dvorcima hrvatskih feudalaca, koji unatoč neprijepornoj arhitektonskoj vrijednosti nemaju niti pravilnost, niti koncepciju, niti dimenzije čakovečkih novih dvora, a umjesto modernih bastiona mankom i štite tradicionalne polukružne kule. Evo ovdje su neki primjeri 16. stoljeća kako je izgledalo. Tabor je naravno nadprosječan, ali to je jedna ipak nepravilna aglomeracija sa još peterokutnim gotičkim palasom. Ovo je Jastrebarsko, znači to su te tradicionalne utvrde sa polukružnim kulama, od kojih rezidencija Nikole Šubića Zrinskog, znači veliki i stilski i tipološki oblik. Prototipsko rješenje četverokrilnog dvorca sa obrambenim prstenom moći će se u hrvatskom kontekstu biti ponovljeno samo kod rezidencije druge po važnosti plemenitaške obitelji, a to su Draškovići u Trnovniku. Kako je to uobičajeno, i ovdje su zapravo jezgra toga ranije kurije, međutim, evo ovdje vidimo četverokrilni dvorac, zaista monumentalna dimenzija koji nastaje u 17. stoljeću. Preskočit ću detalje o građevnom razvoju. I reći ću da poput pojedinih suvremenih srednjeeuropskih dvoraca i klenovnik se odlikuje, znači, raščlambom trakama stilizirane rustike u prizemlju, na vanjskim i unutrašnjim fasadama, a s tim elementima usklađeno je oblikovanje dvaju identičnih tročarnih portala. Takav izraz funkcionalne diferencijacije prizemlja od reprezentativnih katova, ali i obježa cjelokupne volumno-prostorne kompozicije, dovoljni su plenovnik u vezu sa već viđenim Egenbergovim dvorcem u Gracu. Međutim, ipak ako malo pažljivije gledamo to zdanje, mislim da je za inspiraciju graditeljima plenovnika ipak poslužio više Čakovec nego ovaj dvorac, što je vidljivo i u nekim detaljima u koje sad neću ulaziti. Zato se radije priklanjamo prema tome mišljenju da je za inspiraciju plenovnika poslužio upravo dvorac Zrinskih u Čakovcu, obitelji koja im je i političkim opredeljenjima predstavljala svojevrsni kontrast i koje je trebalo i arhitektonskim zahvatima pokazati, ako ne nadmoć, onda bar ravnopravnost. Na kraju ovog razmatranja o renesansnoj četverokrilnoj koncepciji sa dodatnom utvrdom, još bi se osvrnula na jednu drugu gradnju Zrinskih, koju pobliže znameniti Petar Zrinski sredinom 17. stoljeća, a riječ je o četverokrilnom kaštelu u Kraljevici. Dakle, spomenula sam ranije koliko su ove polukružne kule zapravo bile u 16. stoljeću tradicionalni element. Međutim, kad gledamo na jednom ovako razraženom projektu, onda vidimo taj
bit zapravo fortifikacijski, koji ovdje imaju određeno simboličko značenje u svojoj ljepoti. I evo Kraljevica, iako izlazi iz ove teme Nikole Šubića Zrinskog, svjedoči o jednom iznimnom projektu, ukazuje opet na to objedinjenje cijelog hrvatskog teritorija i obale i kontinentalnih krajeva, jer opet analizom ovoga projekta u osnovi renesansnog, iako nastaje u 17. stoljeću, vidimo te srednje europske utjecaje, odnosno model koji sjeverno-talijanski graditelji šire prvenstveno u srednjoj Europi. Ovo su klasični portali Kraljevice, nastali kao po uzoru na Serljeve traktate, to karakteristično arkadno rastvoreno dvorište. I evo, znači, jedna opet poput Čakovca, jedna ovdje na građevina nastala na samom zapravo izmaku trajanja te obitelji u hrvatskoj povijesti. Sad bi prešla još na ove jednokratne građevine gdje također nalazimo opet Nikolu Šubića Zrinskog kao graditelj jedne, tako da kažem, prototipske građevine. Kao što je uvodno spomenuto, za vrijeme Nikole Zrinskog Sigetskog u hrvatskom renesansnom graditeljstvu, osim četvorokrilne rezidencije, jasno artikulira i jednokrilna feudalna rezidencija, takozvana kurija. S jedne strane, jednokrilno zvanje često čini stambeni dio utvrđenog dvorca, odnosno burga, takozvani palas, a s druge strane, pojava kurija tijekom 16. stoljeća dio je procesa takozvane kurijalizacije, to jest podjela veloposjeda na manje posjede organizirane oko kurije kao sjedište imanja. Uostalom, kao što smo vidjeli ranije, jednokrilne kurije često su jezgra četvrokrilnih kaštela i dvoraca, kao što je bio slučaj u Čakovcu i Klenovniku. No, njihova je prostorna organizacija tada redovito svedena na niz prostorija i arkadno rastvoreni hodnik, pokazujući da je u većini slučajeva zapravo riječ o prvoj fazi od početka planiranog višekrilnog zdanja. Kada su kurije izgrađene kao pretinane jednokrilne građevine, one u pravilu svojom prostornom organizacijom pokazuju rješenje sa simetričnim trodjelnim ili udvostručenim, tj. Šesterodjelnim klozetima, varirajući proporcije prostorija, ovisno formatu građevine i karakteru prostora, evo ovdje jedan srednjeevropski i njemački primjer. Navedeni arhitektonski tip u svom šesterodjelnom obliku jasno je artikuliran ponovno na jedne gradnje Nikole Zrinskog, palasu u njegovom utvrđenom dvorcu u Ozlju, datiranom 1556. godinom. Impresivno smještaj na litici koji će kasnije biti pretvoren u živnicu. Sličnu koncepciju ubrzo primjenjuju i drugi feudalci, kako to primjerice svjedoči slikovita vela nastala početkom 17. stoljeća, gdje je jednokrilna kurija toga šesterodjelnog prostora opet opasana sa vanjskim prstenom i sa polukružnim ugaonim kuglama. No, u okviru jednokrilnog arhitektonskog tipa veću prostornu inovativnost i jasnije svjedočanstvo o poznavanju relevantnih srednjeevropskih uzora pokazuje tek one građevine koje imaju razrađenu trodjelnu prostornu organizaciju sa središnjom komunikacijskom prostorijom postavljenom cijelom dužinom građevine. Eto ovdje je jedan primjer, naravno veliki, gradske dječice u Augsburgu koji projektira Elias Hall, koji je bio poznat i sa venecijanskom arhitekturom i gdje vidimo, znači, to rješenje gdje središnja dvorana omogućuje onda i reprezentativnu poziciju stubišta i jedan općenito renesansni red koji će nekako otvoriti onda i vrata kasnije razvoju baroka. Dakle, uz reprezentativni strani uzor gradske vijećnice, spomenute u Augsburgu, tako rješenje učestalo je i u isusovačkim kolegijima druge polovine 16. i ranog 17. stoljeća, pa ga tako nalazimo i u Zakmarijevom sjemeništu u Varaždinu. No, jedan pripadnik Zrinskih
odbazit će se elitnu trodjelnu koncepciju primijeniti na običnu Pulu. Riječ je o kaštelu Petra Zrinskog u Brodu na Puli. Evo, naravno, ne smatrajući da je ovdje riječ o utjecaju Augsburga, ali je riječ o poznavanju jedne inovacije koja nastaje u doba Nikole Zrinskog i koje je, recimo, Petar Zrinski ovdje na taj vješti način je artikulirao prostor same Pule u tom prastarom prijelazu Brod na Kupi, gdje su ranije kaštel imali Frankopani, a za ovu građevinu kuću Pulu postoji troškovnik iz 1666. godine. Dakle, ovako jasna dispozicija sa osobinskom pozicijom središnje komunikacijske prostorije otvara vrata baroku, koji će ubrzo sa svojim efektima sceničnosti i dinamike zahvatiti i drevne građevine Zrinskih, tada već naravno u posjedu drugih vlasnika. No, vratimo se inovacijama koje Nikola Zrinski-Sigetski uvodi u sakralnu arhitekturu. Razdoblje 16. stoljeća zbog cjelokupne povijesne situacije, odnosno pograničnog područja hrvatskih krajeva, nije bilo osobito poticajno za razvoj složenijih arhitektonskih kreacija na polju sakralne arhitekture. Većina crkava, ne samo u 16. već kasnije u 17. stoljeću, oblikuje se u slijedu gotičke tradicije s jednobrojnim longitudinalnim prostorima, u pravilu zaključenima poligonalnim svetištima. Za tipično renesansne centralne crkve, koje u svojim teorijskim raspravama preporuča i sam Alberti, na ovim prostorima nije bilo ni potrebe, ni mogućnosti. A ipak centralne se renesansne crkve javljaju u jednom posebnom obliku kao memorijalne rotonde, odnosno vlastelinski mauzoleji priključeni longitudinalnim redovničkim ili župnim crkvama, a prototipsko rješenje ostvaruje ponovno Nikola Šubić-Zrinski. Riječ je o poligonalnoj kapeli podignutoj u Spalavinsku crkvu u Svetoj Heleni kraj Čakovca, u kojoj je prva sahranjena Katarina Frankopan, da bi tu bila pokopana i glava njezinog muža nakon pogibije kod Sigeta. Nadam se da je podatak točan, da nije mit. Uslijed destrukcije u 19. stoljeću, izgled te osebujne poligonalne rotonde s visokim šatorastim krovom, u kojoj je 1664. godine pokopan Ivan Nikola Zrinski, zabilježen je još samo na starom bakopisu u Bedekovićevom dijelu na Talasovom. No da je bilo i sličnih arhitektonskih pothvata u istom krugu tadašnjeg hrvatskog plemstva, pokazuje dalje istraživanje. Tako mauzolej u obliku centralne kapele podiže u župnu crkvu na svom vlastelinstvu u Donjoj Stubici i isto imam podatak koji nije provjeren, znači prethodnik Nikole Zrinskog na funkciji kapetana u Sidutu, Franju Tahi. Dakle, to je faza razvoja trogrodne crkve, što sad nije tema, međutim u ovoj drugoj fazi u 16. stoljeću ovdje imamo tragove okrugle kapele. Prilikom popravka gotičke barokizirane crkve pronađena je naime u bočnom rogu produženom sjevernog svetište velika nacuđena kripta nad kojim se izborom nalazila poznata nadgrobna ploča Franje Tahija i njegove supruge Helene Zrinske iz godine 1573. sa upisanim likom feudalca u obliku. Budući da kasnije kanonske vizitacije iz 17. i 18. stoljeća spominju postavljanje kružne kapele, nije pretencijalno zaključiti da je i ovdje bila riječ o centralnom renesansnom mauzoleju. Inače, centralne crkve bile su u to doba posebno omiljene u protestantskom krugu kojem je pripadao i Tahi. Stoga, kada uzmemo u obzir konstataciju iz kanonske vizitacije u 17. stoljeću da je crkva profanirana ukopom heretika Franje Tahija, nije čudo da je kapeli nestao svaki trag. Kako je ona mogla izgledati, možemo se predočiti na temelju jednog očuvanog primjera te vrste, nastalog u istom geografskom i društvenom okruženju, u Brdovcu, na posjedu nekadašnjeg gubernatora primorskih imanja Zrinskih, Julija Čekolina, koji postupno postaje vlasnik velikog dijela susjed Zrakosubiškog vlastelinstva Franje Tahija, te je kao takav 1631. godine obnovlja i tamošnju župnu crkvu Svetog Vida, uz koju je kružna kapela i priključena. Iako je prema podatku iz kanonske vizitacije
kapelu dao Poleći župnik koji je ranije bio protestant i premda prema pisanim izvorima Čekoline nisu bili sahranjeni u toj kapeli, činjenica da kapela nastaje u doba njihovog patronata upućuje i na te konotacije ugledanja u znači te svoje prethodnike Zrinske i Tahija. Evo ovdje, znači vidite tu kružnu kapelu koja je i po proporcijama i po odnosu prema ovoj starijoj crkvi opet nosi renesansna obilježja nastala u ranom 17. stoljeću. I na kraju jednu centralnu kapelu podiže i, tako kažem, austrijski naručitelj u Karlovcu, znači riječ je o Josipu Herberštajnu, inače odstupanja na svijetu, dakle, jednom od neposrednih uzroka eskalacije Zrinsko-Frankopanske urote, a potom i jednom od njihovih najžešćih provoditelja i konfiskatora, koji u skladu sa svojom politikom slabljenja Banske Hrvatske i osamostaljenja područja Vojne Kraljine zapravo djeluje u tom području. Nažalost, i ta njegova centralna grobna kapela danas je samo arheološki sačuvana, vidite, čas vidite ovdje njezine ostatke. Međutim, simptomatično je da ovu kapelu upravo podiže ispred nekadašnje palače Zrinskih u Karlovcu, tako da i taj odnos nekako govori i o tadašnjem povijesnom trenutku u Hrvatskom. Međutim, eto, palača ipak stoji, a kapela je arheološki eksponat, tako kažem. Evo, ja bih se zahvalila na pažnji i primjeru pitanja. Sigetskoga, dakle, pred barokne palači. Pa ovako,
sve faze gradnje su prilično dobro razlučene, zahvaljujući i dosta opsežnim restauratorskim istraživanjima Hrvatskog restauratorskog zavoda, koje je vodio Ivan Srša, a jednu preliminarnu studiju izradio Petar Puhner. Tako da je dosta toga odvojeno. E sad, što se tiče same palače Nikole Zrinskog, možemo, znači ona je obuhvatila te ranije ostatke koje su pripadali jednoštima i vjerojatno još, znači sve od 14. do 15. stoljeća. Ti ostaci su, to je zapravo vjerojatno bila riječ o toj jednokrilnom palasu sa tornjem. Taj smještaj toga je uvjetovao ekscentrični ulaz, znači bilo naravno po renesansnim principima bio u sredini, ali je bio ranije kroz toren, što je često slučaj da se ulazi u kompleks kroz toren. Znači on je uvjetovao je taj ekscentrični smještaj, a ovo što gradi Nikola Šubić-Zrinski je znači pravila četverokrilni tlocrt sa nizovima prostora i sa arkano rasporenim trijemovima, što je bila relativna novost u to doba, pogotovo kada tome dodamo i taj prsten bastiona. A onda Lukrecija tome da i same dimenzije su, mogli bismo reći imperijalne, zaista su goleme u usporedbi sa drugim dvorcima naših plemića, no, ne samo naših, nego općenito recimo na tom području. A onda u 17. stoljeću drugi Nikola Zrinski poziva Lukrecija, koji daje građevini još neka dodatna obilježja, proširuje te trijemove, formira tri monumentalna stubišta i vjerojatno raščlanjuje pročelja tim velikim redom pilastara, što je recimo bila novosti u Beču za to doba. Samo raščlanjom fasada od Zrinskih ne možemo rekonstruirati, jer je još bio i taj potres u 18. stoljeću i zakon je dokoda Alta, koji opet poziva jednog dvorskog arhitekta Martinellija, koji je djelovao na širem području. Nemamo nikakav opis te palače iz 17. stoljeća kao što imamo iz 17. stoljeća od Nikole Kralovnika. Sad mislim da nema opis. Nema opis. Imate još možda pitanje? Mi ću se dati to u ulogu koja mi je bolje teška. Ali mislim da je sada pauze, pa evo, za koliko ti sam našli, malo opet mislim da smo prekoračili vrijeme. Možemo da se pitanje, ko se različemo, večeras je onda prijem u palači Perce, ispričao se grad način, neće osobno doći, ali bilo došao je i Lovrić, pročelnik odjela za strukturu grada. Oni smo relativno malobrojni, a predviđeno za 40-50 ljudi. Sudionici su doista slobodni da pobjedu i osobu, muža, suprugu, partnera i tako dalje. Čak će profesor Konade povesti svoju kćerku studenticu koja nikad nije bila u Dvercima, dakle mogli vas nemojte se ženirati i nekako ti doći sami i čak ako imate praviti, ne doći. Idemo dobro na kraju. Since I said that this is a project, I guess I can probably do this next one. Sure.
Since I have my second contributor, you got one is. Exactly. And then I write to David. And then I will get that to our library so we have a copy of it. I'm looking through it and I might assign some essays from there for students to read. Yes, sometimes. So it makes sense it should be in our library. Yes. Unless they're sent it, I think. If you can carry that. One kilo. It's better than 3 kilos, which is our